Danas uh, ljudi populariziraju hodanje bos. I kao ortopedi sa obuća ima ne znam nekakvu vrstu uloška, ali tako? Znači, jako je, I ova danas što priče kao barefoot uh, priča sa obućom i oni dalje imaju nekakvu strukturu ispod stopala koja nije ono, 100% prirodna. Jav. Ima li nešto u tom 100% prirodnom, odnosno bosom načinu hodanja i koliko to može promijeniti našu strukturu e, samog tijela. Kako vi ortopedi gledate na to? Pa, ja to gledam više za nekakvog antropološkog rekla. E, znači, mi moramo shvatiti da se čovjek, to jest majmun se uspravio prije dva milijuna godina, a dan-danas mi još uvijek nismo se potpuno navikli, to jest adaptirali na uspravni način života. I najbolji primjer za to vam je platvos, odnosno spuštena stopala. Dakle, spuštena stopala su direktna posljedica vertikaliziranja. I ja recimo sam već bio uvjeren dugo godina da ovaj taj, m, pogotovo ti svi ulošci koji ljudi nose, da ja obzirom, ja evo mogu reći, ja imam i dosta izražena slušana stopala, ne nosim ove ortopedske uloške, Uh, zato što imam, imao sam taj luksus da i posjedujem vikendicu na moru. Kod nas na Krku je kamena plaža. I mi smo ko mala, ko mali ko djeca, ono kako je to bio standard, tri mjesta si na moru nakon što završi škola. Nije bi, hodaš bos, jel? Tamo po kamenju se vereš, plate, onda ti se noga adaptira na sve one udubine, u, u, ove, kamenje, kako je to velim kamen, od oblutaka čak njeni šodar, nego su baš obluci, preko tih svih nepravilnih struktura, pentraš se, vereš se isto ko, ko vjeverica po tim stjenama, skačeš tamo sa 7-8 metara visine na salto, ne više što vratolomije. Ne smo se, jedan, smo se smijali kad bi dolazili ti turisti, ne znam, Česi, Slovaci, u onim svojim sandalicama, jer je njima, njih je uvijek bolila ta kamena plaža, oni su bili ono što se veli fine guzice, uvijek su navikli na pješčanu plažu i dan danas moji kolege sa posla kad me pitaju, a ovaj taj sjeverni jadran, tamo je sve kamena plaža, mi tamo ne bi išli jer nas bolo noge. Tako da, ovaj, nošenje ortopedskih uložaka samo po sebi, opet, kome pomaže, samo napred, ja nekad čovjek ih nosi, obzirom da nek, ovaj, nekakva kirurgija u tom području po meni je malo ovaj, overkill, znači nije potrebna, a, mislim da pogotovo jačanje te plantarne aponeuroze i tih malih kratkih mišića stopala se pomože s tim. Sa hodanjem bos se može jako dobro postići, ali onda opet moramo razumjeti da to opet ne uključuje hodanje po ravnom, po betonu, nego opet to mora biti nekakva nepravilna površina, opet to mora biti nekakva takva kamenita plaža gdje će se to stopalo konstantno uh, amortizirati jer ako hodate po ravnom bosi po meni vam je jednako kao da hodate u nekakvim ravnim tenisicama znači nekakvim evo najbolji primjer su vam starke oni imaju neravni John ovaj, tako da s te strane mislim da ovaj se može sa ono minimalno truda zapravo i ti nekakvi problemi koji su zapravo ajmo, opet problemi moderne civilizacije jako je lako riješiti ono, pustiti djecu da hodaju u bosi najjednostavnije. Dok su još mali jer... Znači, na... zaista ima nešto u tome, jel? Pa ima i opet vele moramo se vratiti na opet nekakve te osnovne anatomske evolucijske postulate. Da mi moramo shvatiti da homo sapiens postoje već 300.000 godina. Znači, kromanjonac. Mi. A moderna medicina za njih 200. Ajmo, možda 250 godina. Šta su ljudi radili do sredine 18. stoljeća, kako su preživljavali, vjerojatno je bilo je tad spuštenih stopala, nisam, nisam nis, da nije bilo ortopedskih uložaka i tableta vitamina D, tako da moramo malo ovaj... Pa su ljudi opet i doživjeli... I ono što, ono što, kaže star, što, kaže naši stari, i, pa, i, ži, i, ži, i živi se. Tako da ovaj, mora se malo, mora, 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 mora treba pragmatičan u tome svemu. Moj nekakav sajt bi bio, ako neki roditelji slušaju ovo, i ako imaju djecu u nekoj prečkolskoj dobi, pustite djecu na livadu, naravno ako sad se ne bojite nekakvih ono kamenja, ako vidite da je to ne znam, na plaži pustite da hode u bosi. Nekakve cipelice i slično po meni nemaju, ne... ako djete neće horat, neće horat samo. Jer ga, ako ga to smeta, da ne morate ga siliti naravno, ali to je bio neki moj predlog nejakom mladom Što je s onim deformitetom stopala, znaš, da prsti najčešće prelaze jedni preko drugih, obuća koja je neprilagođena, koliko to, koliko to u biti može štetiti čovjeku, znaš, ono, gledajući ga sad, u biti se najčešće ne, nije problem u samim stopalima, nego je problem onda gore kad idemo vertikalno, problemi sa koljenima, kukom, kralježnicom, sve to deformira, jel, Sal posturu čovjeka. Pa naravno, mislim moramo opet shvatiti da to je nažalost nešto što zahvaća više nježni ispol žene, obzirom na primarno neudobniju odjeću, obuću kod žena, salonske cipele, štikle, sandale, e, time zbog, ja opet mogu određeni antropoloških razlika među muškaraca i žena, e, ti def deformiteti stopala, haloksi, valgusi su kod njih opet izraženi i naravno da je to ne mogu reći da je to opet nekakav, mislim, to ako je dugoročni problem, opet kao što si rekao, to će se odraditi na koljena, odradit će se na zdjelicu, kukove i kralježnicu, dok je u području stopala to više nekakav kozmetski problem i zato se žene podvrgavaju. I mislim, kozmetski u smislu da je ono, imaju izbočenje, ono, praktički pod 60 stupnjeva im stoji ili 90 im stoje palac, u odnosu na ostale prste stopala, i prsti prelaz jedin preko drugih i njih to smeta i naravno da je za obuću opet katastrofično nači. Ovaj, tako da mislim da je to nešto što ono je pošast modernog društva, jel ta nekakvo ono, da trpimo za nekakvu ljepotu, ako se to tako može nazvat. Mislim, tu nema nekih savjeta, osim nemojte nositi štiklu na kraju, ali ovaj, mislim da je to malo više, ja more, društveni problem nego zdravstveni, jel? sociološki.